Dobrodošli, evo nas na početku novog radnog tjedna, što znači da su ispred nas punih 5 emisija. A danas ćemo otvoriti tjedan sa Adventom u Karlovcu, koji je zapravo započeo. Više o samom programu i što nas to čeka do 1.1. sljedeće godine, reći će danas moja gošća, a to je pročelnica za gospodarstvo, poljoprivredu i turizam, Danijela Peris. Dobrodošli. Dobro vas našla. Evo na početku, kad ste počeli slagati ovaj program za Advent u Karlovcu? Sve vam se manifestacije počnu dogovarati i organizirati već početkom godine. Znači, od organiziranja svakakvih manifestacija imamo možda pauzu nekakvih u siječnju i veljači, a onda kreću od biciklijade, noći tvrđava, zvijezdano ljeto, dani piva, Quattro River Rally, ima toga jako puno što mi organiziramo u gradu. A advent smo krenuli, evo, tako negdje u svibnju već organizirati, jer jako je puno toga što treba pripremiti. Ipak smo mi gradska uprava gdje treba jako puno i papirologije osigurati, ali sam program i sve to kreće već vrlo, vrlo rano, da bismo osigurali donekle i izvođače, da bi konsolidirali sredstva s kojima raspolažemo. Tako da, da, pripreme su, sad smo već u završnici. Koji vam je glavni cilj kad slažete cijeli taj program? Da obuhvatite sve generacije ili da to bude ono advent koji će prerasti možda ne ovako obiteljski i karlovački, nego u nešto malo veću manifestaciju? Advent je kao manifestacija jedna od tri najvećih i najvažnijih manifestacija za grad Karlovac, uz dane piva i uz zvijezdano ljeto. Sa adventom smo u principu krenuli sa lokalnom pričom i sa lokalnim karakterom, međutim i prema odazivu gostitelja i prema nekakvim podacima kojima raspolažemo od turističke zajednice, dolaze i iz drugih dijelova, ne samo županije, nego iz drugih gradova Hrvatske, tako da on ima tendenciju rasta, ali naravno uvijek su te želje koje mi sebi nekako isplaniramo se svedu na jednu surovu realnost koja se zove mogućnost. Tako da vjerujem da će kroz sljedeće godine, posebice nakon što se završe rekonstrukcije i svi građevinski radovi na području Zvijezde, da ćemo onda imati zaista jedan lijepi zamašnjak i puno više prostora gdje će advent zaista onda biti jedan lijep prozor u svijet i da ćemo moći organizirati puno više događanja i okupiti puno veći broj ljudi. U ovom trenutku koliko košta cijela ova priča adventa u Karlovcu? Ma svaka manifestacija vam je radi po principu koliko para, toliko muzike. Tako da se radi to s pozamašnim sredstvima. Uvijek smo tu negdje oko 250.000 eura minimalno. I uvijek tu fali. Onda moramo tražiti nekakva kreativna rješenja i sponzore koji, hvala Bogu, još uvijek nalazimo. Tako da se uspijemo nekako pokriti. Ali da bismo imali onaj puni sjaj, treba nam barem još toliko. Rekli smo da je advent počeo, neki Karlovčani su očekivali, pošto kao cijela priča počinje ranije, da će tog drugog već na poznatoj lokaciji na Perivoju biti kućice koje nisu osvanule, ono će doći tek 15. ako se ne varam. Tada počinje. Dakle, advent u Karlovcu je osmišljen u tri događanja. Dakle, imamo adventska događanja koja počinju već sa prvim paljenjem svijeće i tu imamo, smo proveli javni poziv za iskaz interesa svih koji se željele uključiti, od pojedinaca, udruga, ustanova, institucija, i to smo zaista i postigli. Ali uvijek je nekako svima puno interesantniji ovaj dio koji se događa u promenadi, a nama je zapravo želja da se disperziramo po cijelom gradu i da ima puno događanja. Mi ove godine imamo čak na 12 lokacija različitih događanja, ali ipak ok, promenada je centralno mjesto. Uvažavajući i potrebe ili ograničenja naših ugostitelja, ostali smo ipak na ovom drugoj polovici prosinca, kada će biti postavljene adventske kućice, čemu se svi zajedno zaista veselimo, i ovaj snijeg koji nas sad lagano bijeli grad će dati jedan poseban štih. Apsolutno, baš mi je drago što ste došli jutros i da ove snježne pahulje se pojavljuju na našem karlovačkom nebu. Volimo često u vrijeme zvijezdanog ljeta pričati o tom karlovačkom zvijezdanom nebu, a sada neka bude ta nekakva snježna priča. Mada se sjećam godina kada su neki izvođači za doček nove godine na trgu Bana Josipa Jelačića, nije pomogla nikakva ni vatra, ni plinovi, oni ni ništa što se pali, oni pingvini i to, koliko je bilo hladno, tako da baš je bilo za poluditi. Sumnjam da će to biti ove sezone. Krenut ćemo od kraja. Doček nove godine uz begine
i učiteljice. Tako je. Da, evo malo smo gledali, dakle, za sam doček nove godine, ne znam koliko će nas slušatelji htjeti moći razumjeti, ali samo Silvestrovo, sam doček nove godine bi trebao biti pun zabave i dobre muzike. I ne mora to nužno biti nekakvo veliko poznato ime. Mi smo se svi malo u Karlovcu, ajde usudit ću se reći, razmazili, jer uvijek imamo nekakve dobre izvođače, glazbenike koji nam dolaze na sve naše manifestacije. Begini su ti koji su zaista poznati i upravo su po nama nekakva dobra uvertira u onaj doček od 12 sati, a učiteljice koje možda nisu razvikano ime, ali djevojke imaju izvrstan repertoar. U nekoliko navrata smo imali prilike svjedočiti atmosferi koju su napravili, a treba nam samo dobra atmosfera i dobra zabava za doček 2024. Ja vjerujem da je to bio dobar izbor, bez obzira što možda nije svima po volji, ali vjerujem da će atmosfera biti jako dobra, barem ono što smo mi vidjeli i iskusili. Teško je zadovoljiti sve ukuse, tko god da je izvođač, uvijek će se naći netko kome se to ne sviđa, ali mislim da ste ipak iznenadili ove godine. Ali ja vjerujem da će na kraju biti iznenađenje vrlo ugodno. Treba doći samo sa dobrom voljom i dobrim raspoloženjem, a one će odraditi sav ostali štimung, i ja sam zaista uvjerena da će naši Karlovčani tu večer uživati na promenadi i zajedno sa nama svima dočekati 2024. godinu. Ajmo biti otvoreni, idemo se profeštati, to nam je bitno. Nije nam bitno toliko nekako provikano ime, nego dobra zabava, one će to dati. Idemo na kratku pauzu, vratit ćemo se natrag. Evo nas natrag u emisiji Gost dana. Danijela Peris još uvijek je ovdje, nigdje nije pobjegla, a mi imamo posla preko glave. Cijela priča adventa počinje s Vesnom Pisarović. Ispravit ću vas. Blagdani u promenadi počinju sa Vesnom Pisarović. Shame on you, Eva, kako si mogla to da. Blagdan je u promenadi. Dakle, advent već je krenuo sa subotom, odnosno sa prvim paljenjem svijeće, i sad imamo već nekakvih događanja, a blagdani na promenadi počinju 15. prosinca, gdje na otvorenju imamo Vesnu Pisarović, koja je u zadnje vrijeme jedna od najomiljenijih hrvatskih pjevačica, i vjerujem da će biti jako interesantno mnogima i da će napraviti dobar štimu, kao i sve ostale dane. I tu večer, ili pričamo sad samo o promenadi, da nastavimo da. Odmah. Da. Taj dan ćemo otvoriti i sad možemo ga već nazvati tradicionalnim obrtničkim sajmom, koji traje taj cijeli vikend od petka do nedjelje, gdje ćemo moći kupiti suvenire, ručne radove, poklone, bilo što naši vrijedni obrtnici na području grada Karlovca rade, a između toga imat ćemo još nekakvih animacija i za klince. Imamo tu kupolu koju smo organizirali da to bude jedan dječji topli kutak koji će biti grijan, gdje će biti radionica, gdje će se klinci moći malo zabaviti, igrati. Lijepo. Baš onako u pravom božičnom djeda mrazovskom stilu. Koliko kućica imamo ove sezone? Ove godine imamo sve zajedno 12 kućica. Od toga je nešto ugostiteljskih, nešto trgovačkih. Imamo vlastite pokretne naprave, dakle dva lijepa kombija iz kojih će se isto posluživati hrana, i to je za onaj dio promenade oko glazbenog paviljona, jer svi oni žele biti uz glazbu, naravno, će biti tamo i situirani. I ono što nam je jako drago ove godine, imamo i Edison, koji je sad stavljen u funkciju, i oni će imati svoj dio programa, imaju svoje ugostiteljstvo, tako da smo sad malo povećali tu priču, ali moram se vratiti opet na onu rečenicu od prije. Kada zvijezda bude obnovljena, moramo se strpiti još nekakvih godinu dana, barem Radićeva, da nam se oploči, odnosno da nam se vrati u funkciju. Već tada ćemo imati prostora za puno više događanja. Dobro, ovo zvuči samo po sebi lijepo. Vesna Pisarović nije jedini izvođač. Ne, tko nam dolazi? Još. Znači, u petak je Vesna Pisarović, onda u subotu imamo prvo četvrtu adventsku utrku, za koju se uvijek iznenadim kako toliko entuzijasta i sportaša po tom vremenu želi odraditi tu atletsku utrku. Cilj će isto biti završetak na glazbenom paviljonu, kao i dodjela nagrada i proglašenje najboljih.
Samo ću reći našim slušateljima i gledateljima koji možda nisu upućeni toliko, jer je ono protok vremena učinio svoje. Kada je gospodin Franković prvi puta organizirao scener u našem gradu, jer je iz scenera krenula ta priča, bilo je svega 10 prijava, a sada se traži mjesto više, čini mi se da je 400 trkača samo za ovu adventsku utrka. To je nekakva brojka oko koje se krećemo, zato što je limitirano između ostalog, jer su startni paketi tu, svi imaju one kapice i tako to, tako da požurite još uvijek i Robert će biti ovdje za koji dan u ovom studiju pa će točno reći koliko još mjesta ima. Ali da, genijalna priča se iz toga razvila. Izvolite Danijela dalje, ispričavam se. Je, to nam je zgodna priča, malo sporta u cijeloj toj priči. Onda sljedeći dan imamo Ivanu Kindle i band Funky Town. Mislim da Ivana Kindle još nije bila u Karlovcu. Ja joj se osobno baš posebno veselim, zato što ona, ako je neko imao prilike recimo u Zagrebu u Saksu slušati nju zajedno sa Žakom Hodekom, to su zaista fenomenalne zabave i ja vjerujem da će Ivana to i sad u subotu odraditi na najbolji mogući način. A za nedjelju smo onda ostavili jedan mali tradicijski dio uz božićni koncert nekakvih starih napjeva koje će izvoditi izvrsne i više struku nagrađivane singerlice. Lijepo. Nekoliko godina unazad smo pričali uvijek o tom obiteljskom programu. Dječjem programu. Tako je. Tako je, većim programu. I dalje, dalje se držimo imamo toga. Imamo i dalje, ali ne razdvajamo ih. Hoćemo u principu za svakog po nešto. Ta kupola za ja ću ga nazvati dječji kutak, ali to je u principu prigodno grijena i uređena kupola upravo za mlađe naraštaje, jer i oni vole doći, osim da kušaju slastice koje su tamo na ponudi, da imaju svoj dio programa. I tu nam su se pokazali, na što smo zaista svake godine, ja to već ko papiga ponavljam, sam jako ponosna na naše udruge i na pojedince i na ustanove koje si zaista daju truda usmišljavati nekakve programe upravo namijenjene za njih. Imamo glazbeni centar Buku, imamo gradsku knjižnicu, imamo glazbenu školu, Ekopan, zatim knjiguljicu, kino klub i kino Edison i udruga Carpe Diem, svi su oni u kupoli, stalno se nešto u kupoli događa upravo za njih, a naravno da je kupola otvorena i za ovako boravak sklinaca da se mogu malo zabaviti, crtati ili nešto vidjeti ili se poslikati. U kupoli bit će dakle ona otvorena kroz cijeli dan izvan termina radionica. Apropo izvođača, čini mi se da ste nekako na domaće snage oslonili većinu kroz tjedan, adventa. Kroz tjedan Blagdana smo... Blagdana u promenadi, ispričavam se. Kroz tjedan smo sa domaćim snagama se osigurali, jer naše domaće snage zaista jesu snage i dobro su poznate i dobri su izvođači i da rade dobre zabave. Dakle, imamo u tjednu grupu Magnuse, imamo Novi Retro, imamo jedan jazz band, nastup Alcitar Trio. I imat ćemo Black and White, pa Christmas Trio u petak. A 23.12. nas zabavlja u subotu Ivana Kovač, koja isto, ja mislim, nije bila kod nas. I mislim da će ona, evo imamo par noviteta, bit će to dobra zabava. Ne mogu vas demantirati, jer nemam podatke o tome. Osobno se ne sjećam ni da su Ivana Kovač, niti Ivana Kindle bila u Karlovcu, a bome ne znam ni za Vesnu Pisarović, vi znate. Ne, Vesna Pisarović nije bila. Isto. Eto, evo, imamo tri dive mlade koje nisu još bile u Karlovcu i ovaj advent ih sve dovodimo k nama. Lijepo. Što se tiče samih tih blagdana u promenadi, ugostiteljska ponuda, pretpostavljam da će biti na razini svih onih prijašnjih godina. Ima neki imamo mi svašta nešto. Uvijek je nastojimo sa tim ugostiteljskim dijelovima dočarati, ali i uvijek ide taj tradicionalni dio koji veže uvijek advent i koji stvara taj jedan ugođaj mirisa. Dakle, imamo slatke i slane slastice i naravno pripadajuća aromatična i topla pića za advent, ali evo ono što sam ja recimo zapamtila, za klince imamo i klinceze, imamo dječji punč, za odrasle imamo pravi punč, kuhana vina i kuhane džinove, koktele, fritule, vafle, knedle, imamo ono što sam ja zapamtila iz ponude naših ugostitelja, imamo recimo, ok, bit će palačinke, ali bit će i slanih palačinki sa umakom od češnjaka, što me full interesira. Kakav će to okus imati. I ono što sam još zapamtila su suši sarme. Tako da ću ići to sigurno iskušati i probati. Imamo karlovačke kobasice, božićne kobasice, burgeri, sve ono što inače ide, idu i te ove šećerne vate, ima za svakog po nešto će biti.
cijenovno, hoće li se razlikovati od prošle godine s obzirom da je to aktualna tema zagrebačkog adventa? Da, jučer sam baš malo popratila te vijesti iz Zagreba. Ne bi trebale biti u toj mjeri šokantne, ali da, vjerujem, već sa ovogodišnjim manifestacijama kroz ljeto smo imali malih iznenađenja sa cijenama, ali nažalost takva je sad situacija globalno i u kafićima i u ugostiteljskim objektima, a ne bi se trebale puno razlikovati u odnosu na kućice, jer zaista mi kao grad nastojimo minimalno izlaziti sa tim zakupima, ali osiguravamo ugostitelju sve, struju, vodu, čišćenje, odvoz smeća, postavljanje, montažu, sve odradimo mi, oni u principu samo taj dio zakupa i rokaju po adventu. Jeste li imali problema sa dogovaranjem samih ugostitelja? Nismo. Već u prvom natječaju smo, da smo tada već i stali, već bi imali jako lijepu ponudu. Međutim, htjeli smo zaista ići provjeriti možemo li ih sve prodati, i onda smo odradili za one koji nisu bile u prvom krugu lokacije za zakup, koje nisu bile provedene, možda ih je ostalo 3 ili 4 u prvom natječaju da nisu bile popunjene, onda smo ih dva puta ponavljali i sad smo izrealizirali sve. Što se tiče prigodnih ukrasa, i to možemo kupiti na nekoj od kućica, sigurno si? Sigurno će biti i u ovom trgovačkom dijelu ponude, gdje imamo i humanitarni karakter. Jakao Jakov će u svojoj kućici prodavati taj dio. Imamo i obrtnike gdje možemo osigurati si poklone i ove ukrasiće, tako da će biti, imamo tu i od ovog paviljona Kacler, tako da će bit će ponude, zaista hoće. Što ima na drugim lokacijama, saznat ćete u trećem dijelu emisije, zato budite ovdje. Evo nas u trećem dijelu emisije Gost dana, pročelnica Peris. Mislim da smo većinu što se tiče blagdana u promenadi rekli, osim još nekoliko izvođača možete ih spomenuti, mada samo da kažem, cijeli raspored vam se nalazi inače na www.adnet.karlovac.hr, adnet.karlovac.hr, imamo i Facebook stranicu, Instagram. Bićete ažurni. Bićemo ažurni i stalno ćemo to objavljivati. Šta smo zaboravili reći? Da, na Banjak ćemo imati Swing Over Band, a za Božić će nas uveseljavati The Gigantsi i tamburaški sastav Merak, malo domaćeg izdanja, a na Štefanje plešemo uz Soul Fingerse, koji isto napravi dobru zabavu. A preostale dane tog zadnjeg blagdanskog tjedna imamo Stack Shotse, imamo Rivers Band, imamo Elvisa Stanića, imamo Stage Control i Strings Band, tako da smo ih popunili, da su naši dobri karlovački bendovi isto uključeni u našu manifestaciju, uvijek naprave dobru zabavu. Oni će se naravno svi održavati tamo na glazbenom paviljonu, a točno vrijeme neki se malo razlikuje, nekakvih pola sata, kao što si već rekla sama, sve informacije su i u brošuri i na web stranici, na Facebook stranici itd. 80 i nešto programa imamo u ovoj sezoni. Da, više od 80 programa, točno mislim da je 82 programa na 12 lokacija. U samom početku, dakle sad nakon ovog prvog paljenja svijeće, to nam je isto nekako onako, malo smo si dali dodatnog truda da stavimo jedan lijepi adventski vijenac ispred gradskog kazališta Zorindom, gdje ćemo svake subote paliti adventsku svijeću. I svake subote u isto vrijeme pred gradskim kazalištem će biti druga župa uključena koja će paliti svijeću, tako da nas i to veseli da smo to malo uspjeli ukomponirati, jer svi smo nešto orijentirani na zabavu, na potrošnju, radi se o adventu, o Božiću, o rođenju Isusa, tako da moramo zadržati taj tradicionalni dio. I već sad u ovom tjednu koji je sad kod nas, nakon prvog paljenja svijeće, imamo programe koje su pripremile naše ustanove, znači imamo gradsko kazalište Zorindom gdje ima jako puno priredbi i koncerata, Muzej grada Karlovca i Akvatika, oni na svojim lokacijama imaju svoje događanja, tako da svi zainteresirani se mogu prijaviti na neku od radionica, sudjelovati na buvljaku, poslušati koncert ili na adventske nedjelje obići Stari grad Dubovac, koji će otvoriti svoja vrata svim posjetiteljima besplatno.
A u stativama imamo i radionicu izrade božićnih ukrasa koje organizira Kulturno-umjetničko društvo Stative u prostorima mjesnog odbora. Imamo i obilježavanje Hanuke, tako da zaista ima tu puno događanja na više lokacija. Imamo nekakvi koncerti u sportskoj dvorani, tako da bit će za svaki interes ponešto za izabrati. Kada pogledamo tu nekakvu mapu grada i gdje se što događa, ima li netko od javnih ustanova grada Karlovca tko se nije uključio možda? Ne, evo koliko ja mogu sad zaključiti, tu nam je Edison koji nam je potpuno osvježio onaj prostor tamo gdje će on imati svoje događanja. Gradsko kazalište Zoridom je uvijek neizostavno. Ova knjižnica Ivan Goran Kovačić uvijek priprema neke lijepe stvari, uvijek imaju dobru posjećenost. Isto tako Akvatika je uvijek vrlo inventivna i lijepo uredio onaj svoj prostor, imaju lijepe radionice. Tako da su u principu sve naše ustanove uključene, a naše osnovne škole i vrtići su vjerni posjetitelji i uključeni su kroz udrugu naša djeca uvijek u nekakve programe, tako da smo svi jedna velika obitelj u ovom periodu, u razdoblju. A što niste uspjeli organizirati, a htjeli ste? Nećemo sad da nisu radovi, radili bi ovo. Ne, razmišljam. Stignemo to još napraviti, nismo još se stigli tome potpuno posvetiti, ali bit će vezano uz kupolu, pa tu ćemo sad vidjeti što možemo još dodatno malo odraditi i zanimirati i naše najmlađe i roditelje i naše građane. A što nam je sa klizalištem? Bravo, hvala na pitanju. Klizalište, ja mislim da je već otvoreno, da su pustili u pogon i hvala Bogu, nisu temperature neprimjerene za ovo do ovo godine, nego da pače baš i jesu. Klizalište nam počinje već raditi, a od kad traje u razdoblju trajanja blagdana u promenadi, od 15. do 31. će biti besplatan ulaz za sve posjetitelje. Lijepo. Posebno se veselimo zapravo tom klizalištu i jako ga volimo i mladi i stari i stariji. Tako da... Ja sam u ovoj kategoriji stariji. Ne, to nije išlo vas kao ono posebno naglašavanje. Mislim da stvarno svi koji se osjećaju flat ili da se ne boje za svoje kosti, koljena i bilo koju vrstu pada ako se dogodi, da su dobro došli, da doista uživaju na našem klizalištu. Evo, osobno i nekoliko puta u toj sezoni na klizanje, tako da stvarno je poseban. Je jedna od većih u Hrvatskoj, među prva tri ili četiri grada sa tolikom površinom leda. Evo, tu informaciju nisam znala, ali znači da ju je teško i održavati. Zahtjevno. Da, nije sigurno jeftino. Da. Što se tiče ove sezone, predsezone prije blagdana u promenadi, koliko košta, imate tu informaciju, koliko košta ulazak na klizalište? Nemam vam sad taj podatak, ali to su vam simbolični iznosi. Doduše, kad dođeš sa troje klinaca, onda to više nije simbolično, pogotovo ako ideš svaki dan, ali prihvatljive su cijene. Da, možda se organizira i neki popust na količinu, to je u ovo vrijeme jako popularno. Pročelnica Peris, hvala vam puno što ste bili moj gost. Želim vam puno sreće u daljem radu u sljedećoj 2024. godini. Hvala vam. Nitko ne zna što nas čeka iza ugla, pa tako... Uvijek novi izazovi, ali mi smo spremni. Čete mi dozvoliti da još samo nešto za kraj kažem. Imamo jednu atrakciju i to iz privatnog sektora, što nas je ugodno iznenadilo. Dakle, Agencija Croatia Open Land organizira u razdoblju od 15. baš u tom dijelu kad je blagdan na promenadi. Svi oni koji žele iskusiti avanturu u zraku, organizira se vožnja helikopterom iznad grada Karlovca u društvu Djeda Božićnjaka. Jel imamo cijenu? Imamo i cijenu, ali ona je objavljena na njihovim stranicama i to ćemo uskoro komunicirati, ako već i nismo. Tako da svi koji su zainteresirani mogu se informirati na web stranici. I sigurno saznati. Nije jeftina. Pa to je jedna avantura koja vjerojatno vrijedi posezanja u džep da se iskusi. Kao čovjek koji se vozio u helikopteru, mogu vam reći da doista jest to nešto što je onako drugačije i što ćete pamtiti cijelog života. Evo, u svakom slučaju vidimo se i na blagdanima u promenadi, uživajte u ovo blagdansko vrijeme i ne zaboravite da ne samo da trebamo paziti jedni na druge i nekako voljeti se više u tom prosincu, nego barem to produžiti na nešto više mjeseci i vidjeti ljude koji nas okružuju
zaokružuju. Mislim da je to najvažnije. Pomoći onima kojima je najpotrebnije, a onda što ostane nama ovo sitno, eto, potrošiti na ovim lijepim blagdanima koji nam se događaju u Karlovcu. Pročnice, hvala još jedan put. Hvala na pozivu. Mi se vidimo sutra u isto vrijeme na istome mjestu. Jedino što je drugačije je tema i gost. Zato budi ovdje.